Dragi moji ljudi, ovo je Burren nacionalni park. Mi smo evo došli ovdje. Ko što se da vidjeti. A, pa to je neprohodno. Pa uzak je zid. Probaj s rukama, pokaži s rukama. Ne znam zašto to ne sruši. Kako zašto ne sruši? O, to je uglavnom... Ne može se hodat tu preko, u slučaju da se hoće. Pa, to je nevjerojatno. Kakve su to šiljci? Nisu šiljci, nego je... Rupe su između, i stijene su, i nemoguće, neprohodno je skroz. Da li oni uopće puštaju neke životinje? Nemoguće da tu hoda ni krava, ni ništa. Ovce. I to je Burren. Lea, dođi. Da, ovdje se vide i tragovi od papaka. Što znači da tu prolaze ipak. Baš sam iznenađena. Koji komadi kamen, ni to, to je naslagano. Da. Da, i da on tu stoji, učvršćeno. Kako je to učvršćeno? Nikako. Ali je čvrsto. Zaglavljeno, valjda. I usko je, uzak je zid. Usko je to. Evo. Ali je, baš je oštar, baš... Dođi, Lea. Lea. Dođi. Lea. A, pa to... Ispašće da nas ništa ne slušaš. Dođi ovdje. Ne sramoti me. I bijeli put, kažeš, prvi bijeli put kad smo došli u Irsku, s tim da to i nije baš neki bijeli, nego je sivi kamenje. Šta su? Lješnjaci? Da, izgledaju kao lješnjaci. Ljeske. Ali, ne vjerujem. Kiša. Moramo se skloniti. Od kiše. I to je svako toliko uguran, taj neki veliki kamen. Ali... O, vidi životinjica! Šta je ono? Lije vjeverica. Ne, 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 ne tamo, ne tamo. Nisam odmah shvatila šta je uopće. Da, lješnjaka. Mala vjeverica, vjerovatno se neće vidjeti. Jer je mala sitna bila je s desne strane na putu. A, ona je kilometar već napravila. Ajmo. Da. Lea. Bože, kakve stijene.